Evo, poštovani slušatelji, dobar vam dan svima. Otvaram 23. sjednicu Gradskog vijeća grada Slunja. Na početku ove, kao i svake sjednice, otvaramo sa aktualnim satom, pa ćemo onda i redoslijedom kojim ste se prijavili, odnosno zapisali. Gospodin Štefanac je prvi, izvolite, vaše vrijeme. Hvala lijepo i srdačan pozdrav svima vama, tako i slušateljima i gledateljima. Evo ovako, ja bih prvo, moja jedno zamijećeno ovako gledište je da je Slun se čini nešto uređeniji i ljepši nego što je bio prije, naravno zahvaljujući vjerovatno našim djelatnicima iz Lipe, i na neki način bih htio to pohvaliti taj rad. A pitanja su sljedeća, zašto je prostor kod tenka stavljen za reciklažno dvorište, da li je bio nekakav kriterij, jer gore stanujem i gledam, tako reći, svako večer, predveče, dolaze djeca i roditelji, i mladi roditelji koji se s njima tamo igraju oko tog smeća, što mislim da je neprimjereno i neugledno. Sljedeća stvar, mislim da je to urbani prostor i bio bi čak slobodno predložit da to bude prostor za budućnosti spomenik 14. novorske pukovine. Kao što je bio nekad nekoj drugoj brigadi ili nekoj drugoj jedinici, tako može biti danas našoj 14. novorske pukovini, a ta se obilježava i 20 godina Oluje, pa možda je neka prigoda, pa ćete mi to poslije sve skupa objasniti, jer možda ne možemo dobro. I sljedeća stvar je, ja sam već ne znam, prošle sjednica tražio da se stave table iznajmljivača Cimerfraja, jel? Sad znam da to nije urađeno, predlažem sad i da bude, ako ne mogu table, da bude to ekran, da se malo budemo moderni i da može eventualno gost koji dođe u Slunj, da može čak ad hoc pregledati gdje su te sobe, gdje se nalaze te kuće, da dade odmah signal da li je soba ili ta kuća slobodna za iznajmljivanje ili je zauzeta i tako dalje. Rješenja postoje i mogu se naravno napraviti, sad koliko je to cijena to nisam ispita, ali predlažem da se to proba isto sagledati. Toliko, hvala lijepo. Hvala vam. Pozdrav svima vama. Prvo pitanje, zašto je prostor potenka predviđen za reciklažno dvorište, za kontejner. Smatrali smo da tamo do sada je stajao i do sada je stajao onaj kontejner za cipele i obuću, odnosno i tekstil. I kraj toga smo stavili i ove kontejnere, tako da mogu ondje prići i jedni i drugi, znači sve zgrade da budu obuhvaćeni, cijelo naselje do. Što se mene tiče, osobno treba naći drugi prostor, nije problem. Kad bude smetao, može se premjestiti na drugo mjesto, ali trebamo vidjeti gdje. Znači, moramo dogovoriti gdje bi to išlo. Ja nemam ništa protiv da se premjesti. Mislim da tako isto direktorica, to će samo napraviti. Kad se dogovorimo gdje bi stavili, gdje bi najpovoljnije bilo, da li to bilo možda bolje da bude kod komunalca, da li da bude dole niže prema vojarni, gdje god kaže da je gore negdje bliže zgradom, negdje ga moramo staviti. Evo, to je moj odgovor na taj dio. Gdje god se dogovorite vi tamo u tom dijelu, da možemo ga staviti, mi ćemo staviti. Drugo pitanje, table iznajmljivača, to je bilo već davno dogovoreno sa Žacom. Žacom to nije odradio i još odrađuje, nadamo se da će to biti riješeno. A ovaj drugi dio, koji ti kaže da bude i ekran, to je već nešto drugo, to ćemo možda razmišljati u turističkoj zajednici o tome, nadam se da će to turistička ili uspjeti riješiti, jer imaju nekih ideja da bi se taj dio riješio, da li ekran ili nekako drugačije riješiti. Bit ćete svi uključeni u taj dio iznajmljivači poslije. Pa ništa, ja bih samo osvrnuo se na važnost ovog urbanog prostora i smatram da tako nešto u budućnosti bi trebalo malo više sagledati, možda malo kompleksnije i da se rješenje kad se donose da ne ide tako kao čakom u oku. Mislim da taj prostor može biti jedno kao nekakav zabavni park i to je u principu jedan novi centar Slunja. Tamo, ako ste zamijetili, ima desetak zgrada, dolaze ljudi i dolazite sigurno još u vojnu zgradu,
i mladi i tamo je vrlo zgodno da se uredi kao jedan trgić ili kao jedan ljetni prostor, a ja predlažem isto da se taj reciklažno dvorište izmakne dole ili na mjesto gdje je Lipa, ima tamo svoje kontejnere ostale, dole niže znači, ili niz ulicu dole niže da bude, ne bude daleko, a da bude samo izmaknuti iz onoga prostora. I prvenstveno iz tog razloga opet napominjem da su tamo djeca i mladi roditelji koji izlaze vani i praktički se tamo zabavljaju. Evo. Pa gdje god da stavimo nekom smetnju, to je tako, trebamo imati tih reciklažnih dvorišta više, odnosno prostora za te kontejnere, ali gdje god da idemo, svako kaže nemojte k meni, nemojte k meni, nemojte k nama, negdje moraju biti. Nadam se da ćemo nešto riješiti, da ćemo probati naći neki drugi prostor, pa najmanje je problem to izmjestiti. Hvala lijepo, ako ste zadovoljni odgovorom, možemo dalje onda sa aktualnim satom. Sljedeći je gospodin Medved, izvolite. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Ako već je prošlo dosta vremena koje je grad uložio u antene za besplatan bežični internet u rastavkama, pa me zanima, za informacijama nije to još u funkciji, pa me zanima zašto nije i kad misli biti gotovo, jer već stvarno prošlo dosta vremena kad se počelo s tim. Bili su tu ljudi da bi to napravili, da bi složili i trebalo je složiti među tamo gdje su od Holjevaca. Hodje se nisu dozvolili da se uopće preko njihovog prostora nešto događa i taj puta kad su bili rekli da idu tražiti nešto drugo. Znači, ali taj dan nisu tražili, nego su razgovarali sa Viktorom i našli su neko mjesto gdje će biti. Na ono je trebalo biti ovih dana, ja sam se nadao da je to i postavljeno. Viktor je rekao da su zvali jedan dan da će doći da to riješe. Evo, mislim da će to biti jako brzo. Mislim, evo, ja ću biti sutra. Znate nešto, je Viktor danas bolestan, možda dođe sutra. I evo, to je već nekoliko dana se javljaju da će doći, da se to riješi, da se konačno to istražiti. Da ne bi išli tamo na prostor Holjevaca, nego bi išli ovdje negdje gore kod ovog, blizu ovog mosta Sveti Ivan, ali evo, bit će uskoro. Hvala vama. Gospodine Ivšić, izvolite. Hvala. Lijep pozdrav svim nazočnima i slušateljima Radio Slunja. Ja bih gradonačelniku postavio dva pitanja. Prvo pitanje što se tiče naplate autobusa, na početku je postavljena ta mlada ekipa dole koja je to odrađivala i to je izgleda ono ok, funkcionira, financijski je isplativo. Pa mi zanima da li je bilo potrebno zapošljavati još ljudi da radi taj posao što je radila na početna postava, ne znam, petero, šestero tih mladih ljudi koji ste na početku koje zaposlili. Podbrojeno da li je financijski to isplativo što ste ih podupali maltene, a u pola od tih uopće nisu, ne znaju strani jezik, izgleda kao neko malo lagano uhljebljenje nekih simpatizera, HDZ-a i šta ja znam, nemam pojeći, pa me to zanima. A drugo pitanje, da li bi se moglo s druge strane, biti s desne strane korane na kupalištu, onaj spust sa starog mosta gdje se dosta zadnji vrijeme, pogotovo na vrućinama domaći ljudi se parkiraju i stranci, da li bi se ondje moglo malo onaj spust prema samoj vodi tamo, malo popraviti ili ne znam, tipa onim, kak se to zvanje, frezom, ako i negdje ostane onim sacanije, pa da se ono malo pokrpa, poravna, popravi, to samo toliko. Hvala lijepo. Nije naplata autobusa, nego naplata turista. Da, bilo je u početku postavljeno petero njih, nije moguće sa petero ljudi pokriti i slobodne dane i mjesta gdje treba ući. Znači, dogovorili su u stvari ponekad je potrebno, a kod Lipe je svakako dvoje da bude uvijek, jer tamo kad dođu dva ili tri autobusa i tog trenutka jedan djelatnik je tu ništa, znači od toga onda jednostavno se krajnije prođe i odoše. Primili smo neke naknado, znači još troje njih, znači uz tih petero u početku primljeno još troje. Istina da je jedna od tih osmero ne govori baš dobro jezik i ja osobno smatram da nije HDZ, tako da znaš, ali je prihvaćena i primljena jer se javila na natječaj, mi smo trebali jednu osobu, ona je po zakonu hrvatskim braniteljima dijete, zatočena hrvatskog branitelja i po zakonu smo je morali primiti. Znači mi ukoliko primamo osobu osobito, ako je to gradska tvrtka ili
jer je državna, znači moramo primiti takvu osobu i morali smo je primiti, odnosno direktor je bio u dilemi što napraviti, primio je na 3 mjeseca pa će vidjeti. Ja mislim da, nažalost, ta djevojka neće moći ostati jer se ne snalazi tamo, mislim da je malo splašena, ali nije HDZ, da budemo jasni. Znači, da, ali nema veze, ne, uopće me to ne interesira. Mislio sam, jer po zakonu moramo primiti, mi smo tražili jednog djelatnika, a sada smo popunili da možemo kontrolirati autobuse i kod Ajke, jer imamo jednog kontrolora sada, znači njih je istog trenutka 4 na radnom mjestu. Prije podne i popodne, znači jedno mora biti cijelo vrijeme slobodno, tako je raspored bio. Znači, ne možemo bez tog broja ljudi. Sad je to konačno riješeno, to bi broj ljudi treba, pa ako budemo se malo i širili u tom dijelu, nećemo kupovati ljudi zato što oni mogli više odraditi. Ali evo, takav je prostor, takav je i jednog i drugog ulaza i mi ne možemo to izbjeći, znači morat će. I ta djevojka koja je tamo, snalazi se i uvijek se snalazi da ne bude sama, tako da bitno je da je tamo opet ponekad treba da bude, jer ti vozači toliko postali bezobrazni, oni svi prate što se događa i sada u zadnje vrijeme već par autobusa, vidio sam da je tu stalo, stvari dobio sam dojavo da staju tu i da se rasipaju po gradu i da odu do Rastoka jer je, čuli su da dole se plaća, na taj način neće platiti. Evo, možda mi i tome dođemo na kraj, ali za sada je tako, uvijek se snalazi neko, na klipu se prođe njih mnogi da ne plate, tako da gdje imaš ulaz, tako reći, zatvoren, ali evo. Znači, neće biti posebnih problema što se tiče naplate i što se tiče samih troškova, normalno da je to veća potreba za plaćanjem i ne bi toliko se moglo ni izdržati cijelu godinu. Znači, njih je sada 10 tamo, tako da, ali evo, vidjet ćemo. Nešto će se događati, malo je, nažalost, naša, ako ne bi sa engleskim se popravila, najvjerojatnije ne bi mogla ostati jer stvarno engleski je jako, jako slabo. Što se tiče desne strane mosta, mi smo još razgovarali o tome i prije, jučer i prekuće, smo razgovarali na kolegiju ujutro. Ja sam razgovarao sa Štiglom da postoji mogućnost da strugaru ovog asfalta nam nekako stavi dole, jer stvarno je, ja sam išao prošli tjedan motorićom dole, tako da jednostavno se teško izađe. Ali svi idu dole bez obzira što se izlazi teško, dole je puno. Dok ne nađemo neko novo rješenje, ali rekao sam gospodinu Štefanku da bar nasipa pijeskom za sada, za ovu sezonu i rekao da će to riješiti vjerojatno ovih dana, možda ne znam kada je, danas sam ga riješio gore nešto prema ovom rotoru, nešto su tamo riješiti, taj rotor konačno. I mislim da će biti taj bio riješen, ali ne baš dobro, jer ja sam pitao i rekao da najbolje bilo da ga asfaltiramo, ali to nije baš tako jednostavno i vidjet ćemo, riješiti se nešto. Doći ljudi do dole nekako. Hvala vam lijepo. Gospodin Radoće, vi ste se zapisali za vaše pitanje, izvolite. Hvala. Sve vas lijepo pozdravljam, osobno slušatelje Radio Slunja. Imam pitanje za gradonačelnika. Zanima me da li su krenuli radovi vodovoda, znači vodovodne mreže Taborište, Nikšić, Veljko. To je to? To je to. Radovi nisu krenuli još, ali su danas ili jučer su došle cijevi. Znači, danas su pali, da, jutro se bilo to. Prolazio sam tamo, vidio sam da su cijeli stovarene, mislio sam da je došao i stroj, dopaljava neke pribore tamo i ostavio je. Koliko sam ja doznao, gazda je negdje vani, pa ne tako počinju se radovi. Znači oni će do ponedjeljka spajati cijevi, bez obzira na to oni će doći, djelatnici će doći tu i radit će na tome. Faktički oni su počeli za rad. Oni su bili, znači njihov poslovođa je tu već par dana i on je po onome što mora napraviti dnevnik i ne znam nija, nadzor je sa njim bio i cijevi su došle, sutra će i navodno već početi spajati, tako da ovi koji mogu raditi bez strojeva će nešto pred radnje početi. Evo, prvi počinje navodno sa radovima, u utorak dolaze gospoda iz voda da vide da li je to da, u samom početku, da li su to cijevi, te cijevi koje su mi rekli. Jednostavno dolaze ti nadzori sva 3 utorak, tako da ćemo vidjeti. Mislim da u prvi počinje službeno sa iskapom.
kanala. Ok, hvala lijepa. Hvala vama, gospodine Vuković, izvolite. Evo, lijep pozdrav svima prisutnima, pogotovo lijep pozdrav dragim komunalnicama i sunjanima. Imao bi par pitanja za gradonačelnika. Što je gospodin Štefanac rekao da se malo vidi bolje uređenje što se tiče grada i toga. Mislim, više prioritet je sada prema rastokama i kupolišta mi se sviđa. Ove godine i ranije nego inače pokušano kupolište i sređeno. Pa malo se vidimo kod grada, tu isto malo se zanemaruje. Mislim, treba malo bolje pažnje voditi uređenje oko grada i tu naši kambeni. E, što se tiče ovih kontejnera, isto sam protiv da budu baš tu na vidljivom mjestu, nogarno. I zanima me, imam ovu jednu fontanu ovdje u parku, zašto nije u funkciji. Zanima me ona kuća na trgu, stara kuća parohije, koja ugrožava svaki dan neko ne naskrada, neće se to riješiti. Na koji način se može i prisiliti vlasnika da sanira ili da se upuni do kraja, da bude ljepše i da se, mislim, to ruglo makne i opasno da se makne. Drugo pitanje, što se tiče poljoprivrednih poljoprivrednika u gradu Slunju i odnos, znači, gradske vlasti i suradnje s njima. I treće pitanje, što se tiče stepenica ovih pod apoteke, kad će početi sanacija, vidimo su da su trajale skroz i počinje sad školska godina, a znači da su prometne, pa me zanima kad će početi raditi. Hvala lijepa. Hvala vama. Znači, što si rekao da što tiče uređenja grada i kupališta i rastoka, tu radi RIPA, u to sve mi smo uključili javne radove koji su također uključeni u taj dio gdje nećete oni. Oko zgrada mislim da se čisti je sad, da li je sad ovog trenutka čisto ili nije, godišnje treba nekoliko puta proći i kositi. Tako da ja smatram da je dosta dobro, ali ne baš predobro jer uvijek postoji i da bude i da bilo i bolje. Fontana, pravo da kažem, nisam uopće o njoj razmišljao, nema pojma da li funkcionira, da se može popraviti, šta se tu događa, da li je taj dovod ispravan, da li to može prskati, ali taj motor radi, ne radi, evo ja mogu se interesirati, ali kažem, nisam o njoj nijednu trenutku evo razmišljao. Kuće na trgu, razgovarao sam sa njihovom parohijom, sa njihovim parohom, on traži neka sredstva dodatna da mi financiramo ovdje njihovu crkvu i mi smo i danas odgovorili upravo da ne možemo im pomoći, nemamo sredstava predviđenih proračunom za sakralne objekte, znači ne samo njihove nego i naše, za sve nemamo sredstava, svi se snalaze kako znadu, to je svećenici i parohi trebaju mu voditi računa svojim objektima. Taj objekat je zarušen i rekli su da će ga sanirati, da će oni to ukloniti. Da li to mogu ukloniti, smiju, da li to se mora ukloniti, jer to je zaštićeni objekat. Kažem, obavješteni jesu, nekoliko puta su bili su i onda kad smo razgovarali onom tamo onoj međi, nakon nekoliko smo se sreli sa ovim gospodinom koji je to zastupa njih, i zna da je to objekat koji je jako, jako loše i da trebamo to sve ukloniti kraju, ali zašto čekaju, što čekaju, mi sami ne možemo u to birati, znači obavješteni već nekoliko puta jesu da to riješi. No, treba pitanje, to tako treba postirati, to je vidi se da to neće niko. Znači, u gradu jedan dio ugrožava, znači, prolaznike i djecu okolo, ne znam ko da bude, znači treba forsirati da se to riješi. Forsirali jesmo, ali sad sam, evo, mi smo se čuli jedno možda dva, tri mjeseca, nikako sa njima, ja sam išao tamo do njih, nešto su me zvali, to je dole u Budačkoj, navratio sam tamo, kao i svi traže da im pomognemo, a ne da oni to naprave, oni nemaju novaca, isto tako, znači što god trebalo napraviti, treba napraviti i sami. Taj objekat da bi se uklonio, isto tako treba nešto platiti, znači ne nešto nego dosta. Naš objekat nije bio, to ne možemo novce ni predviditi, niti možemo to napraviti, znači oni to trebaju sami. Ukoliko budem sa njima sad, naravno nekoliko dana kontaktirao, ja ću opet investirati, ali bojim se da će biti slabo, jer to već godinu dana smo o to razgovaramo, ali ništa.
Što tiče suradnje sa poljoprivrednicima, suradnja grada je takva kakva je. Grad je na raspolaganju njima šta treba za rješavanje njihovih kakvih problema. Vi znate dobro koliko je grad osigurao sredstava za poljoprivrednika, znači im se 8000 kuna. Ukupno poljoprivrednici od nas mogu tražiti samo da li trebamo, da li možemo šta pomoći u imovinsko-pravnim odnosima, znači da se to tijelo nešto može tu riješiti. Financijski jako, jako teško. Vi znate kako je proračun, vi ste tako znate koliko je za njih odvojeno. I... Nažalost je to tako, ali vidim ni županija nema nekih većih ulaganja u poljoprivredu, tako da poljoprivrednici moraju snalaziti sami. Da, vidim da za stepenice, mi smo razgovarali sa Štefancom, on je rekao da je tražio kamen, što je dalje napravio, jer kamena nema takvog, taj kamen on mora negdje naći drugdje, sad ga ovdje nema, jer ono bi morao sve pokrenuti, znači dignuti stijeli, onaj kamen vrati natrag kamen, dole urediti odvod da bude trajnije, ali kamena takvog nema. Radi na tome, čini mi se da je rekao da ne znam gdje je išao, možda čak i dole prema Dalmaciji, negdje da takvog kamena našao. Što je napravio, ne znam. Mi smo sada njima dali još malo posla, isto tako oni su dobili na natječaju i most, Močanov most, tako da i tu treba i materijala se naći. Jednostavno oni sada malo sa gradom više zauze. Evo, ja se nadam da će oni to uspjeti rješavati, jer sada za most treba i drvena građa, za ovdje treba kamen, kažem. Evo, nadam se da će to biti riješeno. Ove godine svakako. Sredstva su osigurana, a sad da li ćemo mi tu, da će on to uspjeti napraviti, ja se nadam doći, jer je tako običao most sigurno, a i stepenice. Hvala lijepa. Hvala vam. Prosite, mogu li ja odgovoriti na prvo pitanje, gospodine? Može. Ovo što se tiče košnje oko stambenih zgrada, znači prostor oko stambenih zgrada je prostor znači, koji je od pripada stambenoj zgradi. Mi ako ćemo kositi oko stambene zgrade moramo dobiti suglasnost predstavnika stanara, znači da se košnja naplati iz sredstava pričuve. Znači mi to radimo za Morfove zgrade, za braniteljsku zgradu, za ovu zgradu kod Kralja Zvonimira što kosimo, a druge zgrade znači to je ono što vlasnici zgrade moraju odlučiti da li žele platiti košnju u lipi da bi mi pokosili, ako ne, znači njihova je obveza da sami pokose ispred svoje zgrade. Znači ovo što mi redovito održavamo, to je, znači to su te 4 zgrade, a ostalo je znači na stanarima zgrade da uređuju svoj prostor, da li će oni to raditi sami ili će platiti nekoga, to je na njihovo, znači na njima, a mi znači da svake zgrade koje održavamo, znači oni plaćaju košnju i održavanje iz pričuve i to je znači da bi se suglasnost od suvlasnika zgrade i na taj način znači mi održavamo košnju 4 zgrade u Slunju. Tako je i za snijeg, jel? I za čišćenje snijega oko zgrade, da, ista stvar. Da, ista stvar. Znači, ako određuje komunalne redne, možda da se mora kositi u... Da, i mi dobijemo znači, narudžbenicu od pojedine zgrade za košnju, znači onoga područja koje pripada zgradi. Znači mi ne ulazimo znači, u zgrade koje nas nisu naručile za košnju, mi ne ulazimo da li će oni okositi same ili kako će oni to odrediti, to nije naša nadležnost. Znači, ko odlučuje, se mora kositi, se ne mora. Ne znam, da li ćete pitanje. Hvala lijepo, Antolina, hvala vama. Ovime smo završili i današnji aktualni sat i prelazimo na dnevni red današnje 23. sjednice. Prije toga samo utvrđujem da je prisutno 14. od ukupno 15. gradskih vijećnika. Gospodin Mihajlović nije prisutan na današnjoj sjednici. Za sjednicu predlažem dnevni red koji ste dobili u materijalima. Sastoji se od 10 točaka dnevnog reda. Ima li možda prijedloga za dopunu, odnosno izmjenu dnevnog reda? Ako nema, možemo ga dati odmah na glasanje. Tko je za? Protiv? Jednoglasno. Prva točka dnevnog reda je zaključak o usvajanju zapisnika sa prošle 22. sjednice gradskog vijeća koja je održana 19. lipnja u isto vrijeme. Recite mi ima li potrebe odnosno za izmjenom odnosno primjedbu na zapisnik, imate li? Ako nema primjedbi možemo dati onda prvu točku dnevnog reda odnosno zapisnik
na glasanje. Tko je za? Protiv? 13 za. Gospodin Barić, vi niste glasali. Samim tim ste onda protiv. 13 za, 1 protiv, s obzirom da kod zapisnika nema suzdržanih. To znate. Druga točka dnevnog reda je razmatranje financijskog izvješća tvrtke Komunalac d.o.o. za prošlu 2014. godinu. Sa nama je tu i gospodin Puškarić, direktor Komunalca d.o.o. Također ste dobili financijsko izvješće u materijalima. Ukoliko imate nekih nejasnoća, pitanja, gospodin Puškarić je ovdje, vjerujem da će vam sa zadovoljstvom odgovoriti na ista. Otvaram raspravu. Gospodin Ivšić. Evo, ja bih imao pitanje za... Izvolite. Me zanima ovo potraživanja koja su tužena, opomenuta, naplata neizvjesna, dugovanje duže od 350 dana. Ok, sad ja to ne analiziram u detalje. Mene samo zanima što se događa ukoliko se u pojedine fizičke pravne nekakve osobe ne uspije nikako tužiti dug za recimo dugovanje za vodu. Šta tako onda to dalje? Što se s tim događa što nije njeno naplaćeno? Mi poduzemo sve zakonske mjere koje postoje. Ukoliko ljudi baš nemaju ništa, nemaju nikakvih mogućnosti, nemaju na tekućem računu, nemaju otkud naplatiti, to je problem. Znači, tu smo praktički nemoćni. Ima danas nažalost ljudi koji nisu u mogućnosti, koji su živjeli vrlo teško, tako da tu se vrlo, vrlo teško naplatiti, bez obzira na razne zakonske uvjete koji nam daju pravo naplate. Tako da tu je, za sada ne možemo ništa obrugati. Ako ja ovdje vidim, ovdje ima i ljudi koji se bave ugostiteljskim djelatnostima, pa su dužnici poznat kad i vjerovatno nikad se to neće ne naplatiti, ali me zanima da li se takvim ljudima uskraćuje onda usluga korištenja navigacije. Ako se vidi da neće se moći naplatiti ili ovo, da li mu se uskraćuje ili mu se dalje dopušta da ima voda, to ne vjerojatno ne spisuje da onima uredi platišama koji isto nemaju baš puno novaca, ono će ne ikoli pazi da podmiri svoje režije, ljudi nas i masa takvih. Kako se to da li se raspisuje ljudima te razlike? Ne odpisujemo nikomu ništa. Nikomu se ništa ne odpisuje. Ako je neko stvarno, nastojimo riješiti taj dio, nastojimo da imamo sve građane, nastojimo svima omogućiti da imaju vodu. Međutim, ako se baš pokaže da ne možemo nikako i da se dolaze do nekakve zlopotrebe i da se koristi naša dobrota kao komunalca, onda idemo na isključenje. Gospodin Štefanac, ja bi se... a gospodin Ivšić, izvolite. Ja bih se osvrnuo na sanaciju vodovodne mreže Dom zdravlja FINA i na gubitke vode u vodovodnoj mreži i kako ovdje veli izvor slučice 2012, 2013, 2014 i tako dalje, ima statističko praćenje iz zahvaćenog kubika, isporučeno i uglavnom se radi o sljedećem. 1 000 000 kuna je uloženo u Dom zdravlja do FINA, čini mi se sanaciju vodovoda, a 75%, oko 75% cirka se gubitaka i dalje ima kako je bilo i prijašnjih godina. Pa me sad zanima kako i zašto je do toga, da li se išta osjetio te sanacije vodovoda koji je bio uzrok velikog gubitka, kako ste nam prijašnjih godina rekli. Evo, ja bih napravio jednu usporedbu cijevoda sa lancem. Lanac puca, znači uvijek na samoj karici. Cijevod isto takav, znači imamo cijevod koje smo gradili mi, koji su kvalitetni, imamo cijevod koje smo preuzeli od lokalnih zajednica i koje su rađene od sumnjivih materijala, već su dotrajale i nisu više dovoljno, podložno se kvarovima. Mi, kako smo riješili problem u D1, rekonstrukcijom cijevoda do zdravlja FINA, tih 550 metara, nama su porasle tlakovi na mreži, što je uzrokovalo da nam se ti kvarovi prebaci na druga mjesta koja su lošija. Evo, za sada imamo jako puno kvarova na dionici Cerovac, Nikšić, taj dio dole, dole non stop skačemo po tomu dijelu. Tako da, nažalost, nije tako jednostavno za riješiti, ali radimo na tomu. Da. Mislim da nisam zadovoljan odgovorom, ali međutim takva je situacija i smatrao sam da će biti, kako je prezentirano u ovom vijeću, da je tu bilo ostvareno oko 30-40% ukupnih gubitaka na mreži. Ja sam se nadao da će tu nešto je poboljšanje, manje, je, ali nije tako kako se očekivalo. Gubitaka i te investicije tako da dolaze sve upitno.
Sljedeća stvar, ovdje vidim usluge servisiranja vodomjera. Plan za 2014. je 150 tisuća kuna, ostvareno je 27 tisuća kuna u 2014. godini. Zašto je toliki plan bio velik, a tako malo ostvareno? Onda ovdje gledam isto, bilješka 15, stavak 120, nema plana za plaću ovdje. Plan 2014. 900 tisuća, ja ne vidim ovdje neto plaće, nadnice, troškovi poreza, doprinosi na plaće, a ovdje vidi se da je 1.100.000 nešto je, ne vidim taj tu razlog zašto to izostavljeno. Je li ovdje eventualno? Dobro, još jedno pitanje, to se radi o tome da vidim ovdje protiv društva pokrenuti sudski sporovi Lukaš d.o.o. Pa me zanima kakav je to spor i zašto i od kada je taj spor? Evo možda da počnemo s servisiranjem vodomjera. Radi se o tom, predviđena su značajna sredstva za servisiranje vodomjera, zato što vodomjeri nisu servisirani unazad nekoliko godina. S tim se kasni. Tako da su za 2014. su predviđena značajna sredstva za servisiranje, međutim, plan nije izvršen. Tako da, zbog toga je znači, iznos koji je tu naveden, znači koliko je samo potrošeno novaca. Tako da, evo, nažalost, evo, mi ćemo ove godine pokušati nadomjestiti i taj dio, da se taj dio vodomjera servisira. Što se tiče plaće, evo ja sad moram priznati da nisam uzeo to u ovoj razine plaći, ja pretpostavljam razlika zato što sa prvim je izdvojena djelatnost i neki ljudi su izdvojeni iz komunalca i prebačeni u komunalno društvo RIPA, tako da ja pretpostavljam da je znači nekakva razlika ako postoji na iznosima za plaću, da je zbog toga što možda nije predviđeno u tom dijelu jer su nisu bile informacije ko će biti u kojoj firmi. Ja se pričavam koji je bilo već. Lukaš d.o.o. E, Lukaš d.o.o. Što se tiče Lukaš d.o.o. radi se znači, o cijelu koji je građen, znači, to je mislim negdje bilo oko 2005. to nemajte držati što za godinu. To je cijelu koji je išao od crpilišta, išao je znači, tamo s ove strane Popovačke, pa preko Korane do neko upalište, preko Kamenice, jedan dio za Kremen, drugi dio za Cvitović, gdje je u nekom trenutku sa Hrvatske vode i komunalac sa Lukačem koji bi to radao raskinuli su ugovor. I drugog izvođača koji je završio znači, te radove. Tako da gospodin Lukač nije bio zadovoljan sa tom odlukom komunalca Hrvatskih voda i to je stavio dao na tužbu. Tako da to je još uvijek u postupku. Bile su dvije presude su bile u korist komunalca. Tako da sad je to vraćeno, sad je pobijene su te presude i vraćeno je ponovo na u postupak. Evo toliko. Dobro, još samo sekundu, a to vidimo ovdje, pozicija je veli potraživanje za odvoz komunalnog otpada, 2013. ste imali 136 tisuća, a 2014. 35 tisuća, je li to došlo? Zbog razdvajanja djelatnosti, ako je komunalni otpad, jer komunalac se sada smije baviti i bavi se samo u javnom vodoopskrbom i javnom odvodnjom, više ne vozimo otpad, ništa drugo, što će komunalni djelatnosti. Hvala lijepo. Ima li još pitanja? Ako nema pitanja, zaključujem raspravu i da dajem drugu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno. Lijepo. Treća točka dnevnog reda je razmatranje financijskog izvješća tvrtke komunalnog društva RIPA, d.o.o. također za prošlu godinu, od 1. do 31.12.2014. godine. Također sa materijalima ste dobili financijska izvješća, direktorica Martina Paolić je također ovdje, pa ako imate pitanja, izvolite. Otvaram raspravu. Gospodin Štefanec. Evo ja bi se opet javio. Ovako, htio bi reći da ide na neke pokupe i u Nikšić i Lađevac i ovdje u Sunji i tako dalje. Jedna mi je stvar upala u oko, a to je da sva groblja naša nemaju opremu za prevoz pokojnika ni za prevoz pijena. Ovdje vidim iz ovog izvješća da je negdje plan za 2014. bilo oko 410 tisuća kuna da se ostvari neka dobit ili poslovi koji se tiču grobalja. A ostvareno je 567 tisuća za 2014. godinu, a recimo konkretno mogu reći da Nikšić zanima kolica za prevoz djenaca. Nemaju natišnicu za, uz recimo onu malu mrtvačnicu i još nekih stvari. Što bi tražio da se to proba iz tih sredstava uložiti u te mrtvačnice i na ta mjesta, jer evidentno da imate dobar
prihod, a morali bi nešto onda i uložiti. Ono što se tiče tih prihoda 500.000 kuna, to su prihodi znači 400.000 kuna od naplate grobne, 200.000 kuna od naplate grobne naknade za 4 groblja koje je komunalno društvo Lipa Slunj država. Mi održavamo groblje Slunj 1 i 2, održavamo groblje Lađevac i groblje u Cvitoviću. Groblje u Nikšiću mi ne održavamo i ne upravljamo grobljem u Nikšiću. Znači, tako da što se tiče groblja Nikšić, ja znam probleme na groblju Nikšić, jer građani dolaze svakodnevno, ali mi nismo dobili na upravljanje, znači groblje, niti ubiremo groblju naknadu za groblja u Nikšić, znači niti ga održavamo. Što se tiče kolica, kolica su sad rebalansom proračuna odobrene, znači da se komunalno društvo Lipa Slunj opremi u iznosu 20.000 kuna za dvoje nova kolica za prijevoz znači pokojnika, to će biti u narednom razdoblju i kupljeno i učinjeno. Što se tiče ovih kolica za prijevoz vijenaca, znači kolica za prijevoz vijenaca se isto znači koriste na ova 4 groblja kojima mi upravljamo. Na ovo drugo, znači groblja koja mi ne upravljamo, koje još uvijek upravljaju mjesni odbori, znači mjesni odbori znači kada je ukop ili nešto, znači organiziraju stanovništvo da nosi vijence, znači to je njihovo nešto što oni još uvijek rade. A ovo drugi iznos od 200 i nešto tisuća kuna, to su znači iznos od ukopa, znači od pokojnika, znači od korištenja mrtvačnice, iskopa, grobnog mjesta i tako, znači to su drugi prihodi, znači nisu sve isti prihodi. Ono što se tiče grobne naknade, mi grobnu naknadu znači imamo obvezu pravda sredstva koja uberemo grobnom naknadom i ta su sredstva znači utrošena na uređenje groblja i znači objekata oko groblja, znači to je prvenstveno košnja, čišćenje znači smeća sa groblja ili znači neke druge naspavanje puteva ili popravljanje nešto. I znači mi svu grobnu naknadu su namjenska sredstva, mi ih moramo svake godine opravdati, tako da, ali kažem, najveći dio tih sredstava ide na košnju godišnje. Dobro, mislim, znamo da Nikšić nije pod vašom ingerencijom, ali vjerojatno će doći jedan dan. No, međutim, opet mislim da ima prostora da se uloži malo i u opremu za groblje, oko groblja, jer ovdje je evidentno da je dobar prihod i da se mora nešto i vratiti, ne samo kosti. Hvala. Hvala lijepo. Imate još pitanja? Ako nema, onda zaključujem raspravu i dajem treću točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno. Hvala lijepo. Četvrta točka dnevnog reda je razmatranje financijskog izvješća tvrtke Radio Slunj d.o.o. za razdoblje 1.1. do 31.12.2014. godine. Financijsko izvješće je tu. Direktor Radio Slunja Javi Pondutina se opravdao, zvao je da ne može doći. No, komu ona tuče, otvaram raspravu, izvolite, možete pitati nešto. Ako imate kakvu nesnoću, slobodno. Izvolite, otvaram raspravu. Gospodin Nebred. Imam jedno pitanje, mislim da je pomira opostati sa te pitanje, pošto nema direktora, ne znamo, djelatnica može ovo, da zaleđeno zakon nije, ali zdravno. Znači, troškovi literature, natječak, porez na tvrtku, naknade na banke i članovi na komandu. Pod jednu stavu, pod jednu crtu tu imamo dvije cifre novčane, pa je li ti htjeli li nešto, čisto bi vodili mi se to radili. Možemo tražiti, ako vam odgovorno. Da, da. Da. Ili je došlo do greške ili nešto. Možda pa bi se odpisao. Možda zarez postavljen, pa zato ne bi zarez bio stavljen. Pokažit ćemo pisani odgovor, pa ćemo onda dostaviti materijalom. Ima li još pitanja? Ako nema, pitanja, zaključujem raspravu i dajem četvrtu točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? 12 za, 2 suzdržana. Hvala lijepo. Peta točka dnevnog reda, nastavljamo sa financijskim izvješćima. Ovog puta je razmatranje financijskog izvješća zajednica sportskih udruga grada Slunja. Također za prošlu 2014. godinu. On je predsjednik zajednice športskih udruga grada Slunja, gospodin Živčić. Ako imate vi pitanja, možete slobodno mu uputiti svoje pitanje. Izvolite, otvaram raspravu. Ako
Kako je svima sve jasno, zaključujem raspravu i dajem 5. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno? 14. Hvala lijepo. 6. točka dnevnog reda je odluka o dodjeli javnih priznanja grada Slunja u 2015. godini. Što se tiče dodjele javnih priznanja grada Slunja, također sve u materijalima rečeno, dakle tko su predloženi kandidati, odnosno koji su razlozi predlaganja. Evo, možemo raspraviti o tome, stigla je godina, brzo prođe. I ovaj već, znači, došli smo do tog dijela, pa izvolite ako imate kakvo pitanje, otvaram raspravu. Gospodin Ivšić, izvolite. Ma, pitao bih samo zašto se niko, dobro sad možete reći da se mogli se nam se sjetiti, ali nismo, zašto se niko nije sjetio gospodina Luke Jurčića koji je dao ogroman obol oslobođenju Slunja, kako niko nije pao na malim minutu, ne vijezu staviti sa ljudima. Svakako mogli ste javiti se na pristanu očekovati. Svi su prijedlozi bili dobrodošli, da pače, evo za iduću godinu, da. Svakako imajte na umu, da, usmeno ili pismeno, da, svakako. Da. Ali, zašto ne? Da znači, svakako. Ili kasno sad? Ne, sad je to nešto. Ima li još možda kakvih pitanja? Prijedloga, nažalost, ne možemo prijedloga uvrstiti sada, zato je bilo vremena. Evo, ako nema, onda zaključujem raspravu i dajem 6. točku na glasanje. Ovo je odluka o javnom priznanju grada Slunja u ovoj 2015. godini. Tko je za? Protiv? Suzdržan? 14. Znači, svi su za. Hvala vam lijepo. 7. točka dnevnog reda je odluka o izmjeni programa korištenja namjenskih prihoda proračuna u 2015. godini. Izvolite, otvaram raspravu. Ako nema pitanja, zaključujem raspravu. Nema pitanja. I dajem 7. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno. 8. točka dnevnog reda se daje samo na znanje, znači na glasanje. Izvješće o prodaji građevinskog zemljišta u katastarskoj općini Slun 1. O čemu se radi, mislim da je pojašnjeno dobro u izvješću. Evo, ako imate možda kakvo pitanje vezano uz to izvješće, izvolite, otvaram raspravu, gospodin Štefanec. Ja bih ovako malo sugerirao možda za, kada se prodaje gradsko zemljište i gradsko vlasništvo, da li imamo mi mogućnost kontrolirati ko to kupuje i da li je on dužan i da li je takva praksa, da li je on dužan gradu ili državi i da li je praksa da se to provjerava ili ne. Da li ima to kakve veze s tim? Pravna služba. Odlukom o prodaji, odnosno o raspolaganju i upravljanju imovinom u vlasništvu grada nije definirano da bi se tražili dokazi o postojanju dugova osoba koje se javljaju kao kupci nekretnina. Dobro, ništa, sugeriram mojim pitanjem, nek se to malo povede računa o tome. Čini mi se da neki ljudi možda rade dugove, mi unatoč svim tim saznanjima, javna imovina, odnosno imovina građana grada Slunja, možda ne bi trebala dolaziti u ruke onome ko je dužan, ne znam, državi, ko je dužan porez, ko je dužan nekakve doprinose i tako dalje. To samo predlažem da se proba možda uvrstiti te iduće kombinacije. Hvala lijepo. Ima li još možda pitanja? Ako nema, prelazimo na 9. točku dnevnog reda. O ovom izvješću glasamo. To je izvješće o utrošku sredstava tekuće rezerve proračuna u svibnju i lipnju 2015. godine. Otvaram raspravu. I zaključujem raspravu te dajem 9. točku dnevnog reda na glasanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Jednoglasno. Hvala vam lijepo. I točka 50. točka različita. Izvolite, ako nekako nešto za reći.
Gospodin Štefanac, pa gospodin Cicić. Ide gospodin, ja sam iz osnovna. Izvolite, gospodin. Izvolite, već pokrenuti. Ispođen ja sam, dobro, hvala vjeru. Evo, ja bih pitao samo dan grada Slunja, odnosno, danas je koji 15.7. 6.8. dan grada Slunja. Da li imamo, nisam vidio ovdje ništa materijalima, da li će biti još koje vijeće do dana grada, da li ćemo na koji način biti upoznati? Svečana sjednica. Biće. Svečana sjednica. Pa znam to onda. Drugi neki... Će biti potrebno. To je za nepunih mjesta, mazor, dva tjedna praktički. Svečana sjednica će biti. Gospođo Cindrić, pozdrav svima, s obzirom da se prvi put uključujem. Naime, ja bih imala jedan prijedlog i rado bi čula mišljenje članova vijeća. Radi se o činjenici da je na kupolištu našem, ne znam da li je označeno, obilježeno ili nije, znamo li koje je kupolište, ali stajala oznaka zabrane kupanja kućnih ljubimaca, pasa konkretno, i dovođenja kućnih ljubimaca. Naravno, razumijem situaciju i znam da mi koji evo, imamo kućne ljubimce i rado bi da se i oni osvježe zajedno s nama. Ne možemo među ljude i među djecu na kupalištu, ali imam prijedlog. S obzirom da evo, svi znamo da se u dijelu jednog korane koja je u blizu, nije daleko od Slunja da moramo ne znam putovati daleko sa kućnim ljubimcima da bi se kupali, da bi se možda prostor ispod mosta Koranskog označio za to da se ne osjećamo loše, jel? Da to bude na neki način obraćeno, što bi podrazumijevalo po mom razmišljenju ispod Pontonskog mosta pa najniže. Znači nizvodno je, ne bi bilo, nadam se, primjedbi što se toga tiče, a kažem, ne govorim svoje osobno ime isključivo, nego u ime i ponekih ljudi koje često srećemo na kupanju i tako na razgovorima dolazimo do ovog prijedloga kako bi se možda to moglo ostvariti. Pa evo, ja vas molim. Ko je nadležan za taj dio? Pa evo, ja sam malo sa tajnicom razgovarala o tome. Sad ne znam, odluka da li o tome ima gdje je kupalište naše ili nema. Mi generalno, sad ću ja preuzeti Anđelkinu, što je Anđelkinu ja područno, ali malo smo to komentirali, jer to se pitanje ne pojavlja sada prvi puta, imali smo pretprošle godine, čini mi se isto to pitanje. Naime, mi uopće nemamo odluku o gradskom kupalištu, o proglašenju gradskog kupališta. Zašto? Zato što bi donošenje odluke zahtijevalo onda i svu infrastrukturu prateću uz kupalište, tu je i zaštitarska služba i kabine za presvlačenje i sanitarije odgovarajući i tako dalje. Razmišljali smo sada eventualno za ovo nekako prvo razdoblje dok se ne bude donosilo odluka o kupalištima pa bi se onda definiralo i to. Ovaj vaš prijedlog je po nekim našim procjenama ovdje zadovoljavajući. Mi možemo postaviti ove godine i gradonačelnik se s tim suglasio oznake te dozvoljeno kupanje. Još moramo samo razmisliti na koji način ćemo napraviti nekakvu barijeru na vodi, ali nadamo se da će vlasnici svi se držati toga da ne idu sa životinjama iza pontonca gore uzvodno. Znači, najveći je posao ubiti, nabaviti oznake. I moramo malo ulaz, još vidjeti gdje bi bio najprikladniji ulaz za kućne ljubimce. Mislim da bi se to moglo relativno brzo riješiti. Više što je rekao gradonačelnik da je gospodin Štefanac još nije ni ovo nasipavanje prilaza do te desne obale riješio, tako da u sklopu i nasipavanje prilaza možemo riješiti taj ulaz. Da. Ja sam zadovoljna. Ja bih se osobno isto složio s tim da već kad ima dosta tih ljubimaca, ali bi bilo dobro to malo odmaknuti od Pontonskog mosta, jer sam bio dole na Korani i djeca se igraju oko Pontonskog mosta, upravo skaču s onog mosta i 10 metara od mosta i gore i dole, da to bude bliže dole prostor, bliže mostu. Znači ovom pravom mostu, ne Pontonskom, nego pravom mostu, jer dole ne bi vjerojatno nikome smetalo. Ovdje gore bojim se da bi bilo problema jer
Evo, bilo je djece, upravo prvu nedjelju smo bili sa djecom, mladim ometašima, prstićima, i oni su najviše zadržali na tom pontonu. Koliko sam vidim, skraču i s jedne i druge strane, znači, baš da bi to rekli, da bi od pontonog mosta dole bilo sve, možda bi bilo malo, previše prostora za njih. Za njih ne bi trebalo previše prostora odvojiti, ali dole imam prostor još dole bliže mosta ovome veliko. Znači, odmah kako se spustam iz onu Nizgrudicu, odmah napraviti ulaza, mislim da nešto ima ovdje već da se ne trebalo puno ulagati, da se taj ulaz napravi, i dole da bi se mogli staviti tabla i dozvoliti kupanje kućnih ljubimaca. Dakle, baš samo oko pontonog mosta, bar 10 metara odande bi trebalo nekako staviti neku, ajde da kažem, oznaku da bi to bilo da od tuda dole dalje moglo bi se dozvoliti. Izvolite. Samo se nadovezati, slažem se s tim, da bi više vodila mjesta za pse, ali pse baš izaziva dječja igra, mislim, u smislu ono da se uključi u igru, da, to je opasno. Ja sam rekao danas da vi se možete, koji imate kućnog ljubimca, možete se kupati sa psom, ali pas se ne može kupati sa drugim ljudima. Da. Znači, svako ko ima ljubimca može se sa njim kupati, može biti sa njim u vodi, ali pas ne bi smio biti sa ljudima. Znači, tako da evo, prostora ima dole dosta i ja mislim da bi se moglo udovoljiti tome. Mi možemo, znači, nabaviti te table i to dole označiti. Da li za to treba donositi odluka vijeća, mislim da ne, ali kažem, jer nemamo ni odluke za ovo kupalište, razloga što je rekla tajnica. Kad bi imali tu odluku, a nadamo da ćemo za godinu dvije dana možda i to ishodovati, kad uredimo naše kupalište, kad se malo bolje sredimo i dole projekat kakav realiziramo, onda će biti i to u tom sastavu donešena odluka o tome. Dok ne bude toga, nek bude ovako da mogu se ljubimci sa nekim odobrenjem, da li mene ili nekoga da kao gradonačelnik, da možemo, da ne ide samo onako da se neko prijavi pa da opet imamo kakve kasnije. Hvala vam. Gospodine Vuković, vi ste htjeli? Ja bih se nadovezao samo, slažem se, jako dobra ideja. Znači, bit će dobra još jedna ponuda u turizmu, a sam zvonim gradonačelnika da sad te table ne zore jedno, dve, tri godine. Da bude to što prije, lijeca je krasno. Dobro, bit će. Hvala lijepo. Hvala. Ima li još možda tema pod točkom različito? Ako nema, zaključujem 23. sjednicu. Hvala vam lijepo. Jedan je lijepi praznik, jedan svečani sjednici. Nadam se u što većem broju. Dođite na svečanu sjednicu, nemojte. Svakako. Taj dan običe.